Bye-bye. Got the spot. Drove up. I had better tag my animal. Danas ubijemo 3 pume i jedno nigdje nema. Evo ga kobac. Leti već i ne više ne leti. O, kako pade kao sveća. I kolega, vidite da lužni za one dve. Sim se evo vatre. Kako je? O, vidite ovo, ljudi moji, vidite ovo, kako je razvučeno, kao reka. Idemo drugo. O, evo jedan ostanak. Idemo treću. O, ljudi moji! Так.